župana, naravno i načelnika općine, na jednom projektu koji je bitan za ovu općinu i koji je bitan s aspekta sigurnosti prometa, a to je rješenje kružnog, jer promet, najbolje prometno rješenje koje se radi, to je kružni tok, budući da postoji veliki promet, velika količina vozila i da su na ovom mjestu se događale često i prometne nesreće i u izvedbi je u, naravno, projekt koji će biti gotov negdje oko u lipnju, početkom turističke sezone, a to je ovaj kružni tok koji će riješiti sve probleme na ovom prostoru. Neposredno nakon prije ovoga malo smo razgovarali sa županom o drugim projektima, to je naravno koje pokrivaju Hrvatske ceste i koje provode Hrvatske ceste, to je brza cesta Varaždin-Ivanec-Krapina za koju je raspisan natječaj i za koju ćemo imati otvaranje ponuda krajem ovog mjeseca, 31.3. nadam se da neće biti žalbi kako bi što prije mogli ugovoriti i prvu fazu te brze ceste, to je negdje oko nešto više od 30 milijuna eura, tako da je u tom dijelu očekujemo ove godine što prije početak radova te brze ceste. Pri dolasku ovdje obišao sam i kratko stao na autocesti koja A4 na kojoj Hrvatske autoceste provode dva velika, jedan projekt je završen obnove kompletno autoceste i kolnika koji je u dosta lošem stanju, to je projekt ukupne vrijednosti jedan i drugi oko 20 milijuna eura i to sve skupa ide dobro, nadam se da ćemo do turističke sezone i ova suženja i te radove završiti što prije kako ne bi bilo gužvi na ovoj vrlo prometnoj autocesti koja vodi prema glavnom gradu. Isto tako, razgovarali smo i o brzoj cesti Varaždin-Ormož. Ja ću krajem ovog mjeseca biti sa slovenskom ministricom prometa u Opatiji pa ćemo definirati pristupnu točku, odnosno spojnu točku sa hrvatske i slovenske strane kako bi ta podravska brza cesta išla što prije, naravno nakon dogovaranja pristupne točke, a to za što Hrvatske ceste već izrađuju projektno studijsku dokumentaciju. Sve u svemu, ima jako puno cestovnih projekata, obnove državnih cesta, nešto će vam više i gospodin Škorić reći o tome, ali evo, dobra je suradnja sa županijom i naravno pohvaljujem i župana i sve njegove službe, budući da bez suradnje sa županijom i lokalnom samoupravom, gradovima i općinama oko rješavanja imovinsko-pravnih odnosa i te suradnje ne bi ni ovi projekti bili tako brzi, ne bi se brzo rješavali, tako da očekujem da ta suradnja bude u budućnosti još i bolja. Mi ćemo najprije, kad govorimo o hrvatskom jugu, mi ćemo četvrtog u travnju otvoriti posebnu dionicu pristupnih cesta Pelješkog mosta. Obilazak Stona, jednu vrlo, vrlo složenu dionicu, posljednju dionicu tog najvećeg projekta izgradnje Pelješkog mosta. Jako su velika ulaganja u Dubrovačko-neretvansku županiju i u cestu, a i u lučku infrastrukturu. Što se tiče brze ceste koja ide od Dubrovnika prema zračnoj luci, nisam se čuo s gradonačelnikom. Uvijek na tim sastancima i obilascima u Dubrovačko-neretvanskoj županiji su pitanja medija, ali i politike, kad ćemo u kojem trenutku početi graditi tu cestu, budući da je potreba o izgradnji te ceste zaista neophodna, jer postojeća magistrala koja vodi prema zračnoj luci je jedini mogući pravac koji vodi od Dubrovnika prema zračnoj luci, a znamo koji je promet u zračnoj luci ulazit u ljetnim mjesecima. Tako da u tom smislu je, koliko znam, županija odredila trasu kroz svoj prostorni plan, a Hrvatske ceste slijedom te utvrđene trase rade projektno-studijsku dokumentaciju. U ovom trenutku je studija utjecaja na okoliš predana u Ministarstvo gospodarstva koje će, struka će odrediti je li postoji bilo kakva opasnost za okoliš ili ne postoji.